Sopranisti Iva Čović i Antonija Bilać te bariton Filip Šantić iz klase profesorice Monije Jarak Mikulić, a uz glasovirsku pratnju profesorice Marijane Pavlović, večera su počastili mostarsku publiku svojim izvedbama klasične glazbe. Nešto manje od godinu, tri se mlade nade pripremaju za glazbenu akademiju, a sve ono što su u proteklom razdoblju svladali i naučili, prezentirali su večeras. Koncert sa sobom nosi jednu veliku odgovornost, tako da smatram da su u dobroj kondiciji i oni su svjesni da je ovo dugogodišnji rad, da je ovo za njih, da su oni mlade nade, da je ovo za njih jedan tek početak u njihovo daljnje obrazovanje iz solo pjevanja. Korepetitor i profesorica glasovira Marijana Pavlović ostala je iznenađena prijedlogom profesorice Jarak da organiziraju koncert sa pjevačima amaterima, no nakon prvog susreta s njima uvjerila se kako je riječ o glazbenicima koji, unatoč manjku iskustva, imaju veoma ozbiljan pristup. Su toliko odgovorni, toliko su zreli, samostalni i dosta su preslušavali na YouTube vjerojatno snimke nekih opernih pjevača, tako da su zapravo i meni sugerirali kako će to oni i evo meni to baš bilo simpatično, mislim, s obzirom da su amateri, znači nisu profesionalci, da su toliko zagrizli u cijeloj ovoj priči. Koncert Mladih Nada održan je u organizaciji Hrvatskog kulturnog društva Napredak iz Mostara, koji kroz brojne projekte afirmira i potiče mlade na rad i stvaralaštvo. Mi želimo istinu napredak i Hrvatsko i kulturno i narodno društvo. Želimo davati šansu našim mladima koji će imati ovdje šansu da se afirmiraju, da ostanu i da se razvije. Trud i rad proteklih mjeseci urodio je plodom, što je zaslužnim pljeskom okrunila i mostarska publika.